Dragi učenici, lijep pozdrav! Dobrodošli u video lekcije iz matematike za peti razred osnovne škole. Tema današnje video lekcije je djeljivost s 2, 5 i 10. Moje ime je Višnja i zajedno s Mladenom ću vas voditi kroz ovu video lekciju. Lijepi pozdrav! Moje ime je Mladen i zajedno s Višnjom ću vas voditi kroz ovu video lekciju, nakon koje ćete moći prema pravilima za djeljivost odrediti je li neki prirodni broj djeljiv s 2, 5 ili 10 i moći ćete primjenjivati pravilo u problemskim zadacima i situacijama iz svakodnevnog života. Uz ovu video lekciju potrebni su vam vaša bilježnica, odnosno papir i olovka, i preporučujemo da kod zadataka zaustavljate video lekciju i da ih pokušavate rješavati sami. S djeljivošću prirodnih brojeva već ste se susreli. Prisjetimo se što ste naučili. Kada kažemo da je broj x djeljiv brojem y? Ako pri dijeljenju broja x brojem y nema ostatka, kažemo da je broj x djeljiv brojem y. Pogledajmo primjer. 20 dijeljeno 4 jednako je 5. Pri dijeljenju broja 20 s brojem 4 nema ostatka. Možemo reći da je broj 20 djeljiv brojem 4. Tvrdnju da je broj x djeljiv brojem y možemo izreći i da je broj x višekratnik broja y. U našem slučaju broj 20 je višekratnik broja 4. Možemo isto tako reći da je broj y dijelitelj broja x. U našem slučaju broj 4 je dijelitelj broja 20. Je li broj 624 dijeljiv brojem 8? Možemo li reći da je broj 624 višekratnik broja 8 ili da je broj 8 dijelitelj broja 624. Da bi mogli odgovoriti na ta pitanja, trebamo izvršiti dijeljenje. 624 podijelit ćemo s 8. 6 nije djeljivo s 8, pa ćemo dijeliti 62 s 8. 62 dijeljeno 8 je približno 7. 7 puta 8 je 56. 62 minus 56 je 6. Spuštamo četvorku. 64 dijeljeno 8 je 8. 8 puta 8 je 64. 64 minus 64 je 0. Pri dijeljenju broja 624 s brojem 8, ostatak je 0. Dakle, nema ostatka. Pa možemo reći da je broj 624 dijeljiv brojem 8. Odnosno, broj 624 je višekratnik broja 8. Ili broj 8 je dijelitelj broja 624. Kad kažemo da broj x nije djeljiv brojem y? Broj x nije djeljiv brojem y ako pri dijeljenju x sa y imamo ostatak. Pogledajmo primjer. 25 dijeljeno 3. 25 dijeljeno 3 je najviše 8. 8 puta 3 je 24 koje oduzimamo od 25. I dobijemo 1. 1 nije moguće podijeliti s 3, pa kažemo da je broj 1 ostatak pri dijeljenju. S obzirom da smo dobili ostatak pri dijeljenju, možemo zaključiti da broj 25 nije djeljiv brojem 3. Odnosno, broj 25 nije višekratnik broja 3, a broj 3 nije dijelitelj broja 25.
Na isti način pokušajmo odgovoriti na pitanje je li broj 731 dijeljiv brojem 9. Odgovor na ovo pitanje dobit ćemo dijeljenje. 731 podijelimo s 9. Broj 7 nije dijeljiv s 9, pa ćemo uzeti broj 73. 73 dijeljeno 9 je najviše 8. 8 puta 9 je 72. 72 oduzimamo od 73 i dobijemo 1. Spuštamo jedinicu. 11 dijeljeno 9 je 1. 1 puta 9 je 9, što oduzimamo od 11 i dobijemo 2. 2 nije moguće podijeliti s 9, pa kažemo da je 2 ostatak pri dijeljenju. Kako imamo ostatak pri dijeljenju, zaključujemo da broj 731 nije dijeljiv brojem 9. Nika i Roko su učenici 5. razreda. Sjede zajedno u klupi. Igrali su se igru pogađanja. Nika je zamislila jedan broj i rekla Roku. Zamislila sam broj koji je dijeljiv iz 2, iz 5, iz 10, a jednak je zbroju naših godina. Roko je odmah pogodio o kojem se broju radi. Što mislite, koji je broj Nika zamislila? Na kratko zaustavite video, pa pokušajte odgovoriti. Vjerujem da ste svi zaključili da je Nika zamislila broj 20. Pogledajmo tablicu u kojoj su prikazani neki višekratnici broja 2. Što uočavate? Svi višekratnici broja 2 završavaju znamenkama 0, 2, 4, 6 ili 8. Zaključujemo da je prirodni broj dijeljiv s 2 ako mu je znamenka jedinica 0, 2, 4, 6 ili 8. Nakratko zaustavite video i iz tablice prepišite nekoliko višekratnika broja 2. Te zapišite rečenicu pored koje je olovka. Broj je dijeljiv s 2 ako mu je znamenka jedinica 0, 2, 4, 6 ili 8. Riješimo nekoliko zadataka u kojima ćemo primjenjivati dijeljivost s brojem 2. U prvom zadatku treba od navedenih brojeva izabrati one koji su dijeljivi s brojem 2. Na kratko zaustavite video i pokušajte sami. Broj je dijeljiv s brojem 2 ako mu je posljednja znamenka 0, 2, 4, 6 ili 8. U našem slučaju brojevi koji su dijeljivi s brojem 2 su brojevi 742, 9718, i 34526. S brojem 2 nisu dijeljivi brojevi 327, 3405 i 87513, jer im posljednja znamenka nije 0, 2, 4, 6 ili 8. U drugom zadatku trebate napisati dva četveroznamenkasta broja različitih znamenaka dijeljiva brojem 2. Na kratko zaustavite video i pokušajte sami. Jasno nam je da bi broj bio dijeljiv s 2, da mu posljednja znamenka treba biti 0, 2, 4, 6 ili 8. Ostale znamenke trebaju biti različite. Zadatak ima više rješenja. Primjer rješenja su brojevi 3574 i 6238.
U trećem zadatku trebate navesti sve brojeve djeljive brojem 2 veće od 531, a manje od 542. Na kratko zaustavite video i pokušajte sami. Rješenje ovog zadatka su višekratnici broja 2 veći od 531, a manji od 542. Višekratnici broja 2 su parni brojevi. Parni brojevi su djeljivi brojem 2. Parni brojevi završavaju znamenkama 0, 2, 4, 6 ili 8. Rješenje ovog zadatka su brojevi 532, 534, 536, 538 i 540. U četvrtom zadatku trebate nabrojati elemente skupa A za koje vrijedi da su prirodni brojevi, parni, veći od 19 i manji ili jednaki od broja 30. Na kratko zaustavite video i pokušajte sami. Elementi skupa A su parni, prirodni brojevi koji su veći od 19, a manji ili jednaki broju 30. To znači da ukoliko 30 je paran broj, i on je element skupa A, a 30 jeste paran broj. Elementi skupa A su 20, 22, 24, 26, 28 i 30. Pogledajmo sad tablicu u kojoj su nam prikazani neki višekratnici broja 5. Što uočavate? Vidimo da svi višekratnici broja 5 završavaju znamenkama 0 ili 5. Pa možemo zaključiti da je prirodni broj djeljiv s 5 ako mu je znamenka jedinica 0 ili 5. Nakratko zaustavite video i iz tablice prepišite nekoliko višekratnika broja 5, a zatim zapišite rečenicu da je broj djeljiv s 5 ako mu je znamenka jedinica 0 ili 5. Pogledajmo sad nekoliko zadataka na temu djeljivosti brojem 5. U petom zadatku moramo od navedenih brojeva odabrati one koji su djeljivi brojem 5. Nakratko zaustavite video i pokušajte sami. Broj je djeljiv s 5 ako mu je posljednja znamenka 0 ili 5. U našem slučaju su to 415, 3400, 5710 i 97000. Brojevi 834 i 24566 nisu djeljivi s 5 jer im posljednja znamenka nije 0 ili 5. U šestom zadatku trebamo napisati četveroznamenkasti broj s jednakim znamenkama djeljiv brojem 5. Nakratko zaustavite video i pokušajte sami. Jedini četveroznamenkasti broj s jednakim znamenkama djeljiv brojem 5 je broj 5555. U sedmom zadatku trebamo napisati dva troznamenkasta broja koja su djeljiva s 5, a nisu djeljiva s 2. Nakratko zaustavite video i pokušajte sami. Da bi broj bio djeljiv s 5,
posljednja znamenka mu mora biti 0 ili 5. Međutim, napišemo li 0 kao posljednju znamenku, broj će biti djeljiv i s 2, a to ne želimo u rješenju ovog zadatka. Stoga, za posljednju znamenku možemo koristiti jedino znamenku 5. Ovaj zadatak ima više mogućih rješenja, a primjer dva rješenja su brojevi 125 i 745. U osmom zadatku trebamo nabrojiti elemente skupa B koji su prirodni brojevi, djeljivi s 5 i manji od 35. Nakratko zaustavite video i pokušajte sami. Prirodni brojevi djeljivi s 5, a manji od 35 su 5, 10, 15, 20, 25 i 30. Broj 35 ne ulazi u rješenje ovog zadatka s obzirom da su elementi skupa strogo manji od 35. Pogledajmo tablicu u kojoj su prikazani neki višekratnici broja 10. Što uočavate? Svi višekratnici broja 10 završavaju znamenkom 0. Zaključujemo da je prirodni broj djeljiv s 10 ako mu je znamenka jedinica 0. Nakratko zaustavite video. Iz tablice prepišite nekoliko višekratnika broja 10 i svakako rečenicu označenu olovkom. Broj je djeljiv s 10 ako mu je znamenka jedinica 0. Riješimo nekoliko zadataka u kojima ćemo primjenjivati djeljivost s brojem 10. U devetom zadatku treba od navedenih brojeva izabrati one koji su djeljivi s brojem 10. Nakratko zaustavite video i pokušajte sami. Prisjetimo se da je broj djeljiv s brojem 10 ako mu je posljednja znamenka 0. U našem slučaju brojevi djeljivi s 10 su 410, 3400, 5710, i 97.000. S 10 nisu djeljivi brojevi 834 i 24.566 jer im posljednja znamenka nije 0. U desetom zadatku napišite dva različita četveroznamenkasta broja kojima su znamenke različite i djeljivi su brojem 10. Nakratko zaustavite video i pokušajte sami. Kako bi broj bio djeljiv s 10, posljednja znamenka mu treba biti 0. Jasno nam je da ovaj zadatak ima više rješenja. Primjeri rješenja su brojevi 3590 i 7830. U 11. zadatku napišite najveći i najmanji peteroznamenkasti broj djeljiv s 10 koristeći se znamenkama 0, 1, 3, 5 i 7 bez ponavljanja. Nakratko zaustavite video i pokušajte sami. Posljednja znamenka treba biti 0 kako bi broj bio djeljiv s 10. Korištenjem preostalih znamenki bez ponavljanja dobijemo da je najveći peteroznamenkasti broj 75.310, a najmanji 13.570. U
U 12. zadatku pokušajte odgovoriti može li se dužina duljine 9 cm podijeliti na 10 jednakih dijelova. Na kratko zaustavite video i pokušajte sami. Dužinu duljine 9 cm ne možemo podijeliti na 10 jednakih dijelova, jer 9 nije dijeljivo sa 10. Ali ako 9 cm iskažemo u milimetrima, dobijemo da je 9 cm 90 mm. Tada dužinu duljine 90 mm možemo podijeliti na 10 jednakih dijelova. 90 mm dijeljeno s 10 jednako je 9 mm. Dakle, dužinu duljine 9 cm možemo podijeliti na 10 jednakih dijelova ukoliko je izrazimo u milimetrima. Pred nama je točno-netočno pitalica s 4 tvrdnje za koje moramo odrediti jesu li točne ili netočne. Svoje odgovore naravno trebamo obrazložiti. Zaustavite nakratko video i pokušajte sami. Prva tvrdnja. Svaki broj koji je dijeljiv s 2 dijeljiv je i s 10. Ova tvrdnja je netočna. Jer uzmemo li primjerice broj 34, vidimo da je zbog posljednje znamenke dijeljiv s 2, ali nije dijeljiv s 10 jer mu posljednja znamenka nije 0. Dakle, našli smo broj koji je dijeljiv s 2, a nije dijeljiv s 10. Druga tvrdnja. Svaki broj koji je dijeljiv s 5 dijeljiv je i s 10. Ova tvrdnja je također netočna jer možemo naći primjer broja koji je dijeljiv s 5, a nije dijeljiv s 10. Na primjer broj 45. Dijeljiv je s 5 jer mu je posljednja znamenka 5, ali nije dijeljiv s 10 jer mu posljednja znamenka nije 0. Treća tvrdnja. Svaki broj koji je dijeljiv s 10 dijeljiv je i s 2. Ova tvrdnja je točna. Jer ako je broj dijeljiv s 10, posljednja znamenka će mu sigurno biti 0. A ako je posljednja znamenka 0, onda znamo da je taj broj dijeljiv i sa 2. I konačno zadnja tvrdnja. Svaki broj koji je dijeljiv s 10 dijeljiv je i s 5. Ova tvrdnja je također točna, jer ako je broj dijeljiv s 10, posljednja znamenka mu je 0, a ako je posljednja znamenka 0, onda je broj dijeljiv i s 5. U 13. zadatku trebamo obrazložiti odgovor na pitanje može li se pločicama kvadratnog oblika, čije su dimenzije 2 decimetra puta 2 decimetra, popločati hodnik duljine 6 metara i širine 150 cm bez rezanja pločica. Zaustavite video i odgovor na pitanje pokušajte dati sami. U zadatku su nam dimenzije pločica zadane u decimetrima. Stoga ćemo i dimenzije hodnika preračunati u decimetre. Pogledajmo najprije duljinu hodnika. Duljina hodnika iznosi 6 metara. Ako želimo 6 metara preračunati u decimetre, pomnožit ćemo s 10. Koristimo množenje jer preračunavamo iz veće mjerne jedinice u manju i to s brojem 10 jer 1 metar ima 10 decimetara. Širina hodnika zadana nam je u centimetri. Ako 150 cm želimo preračunati u decimetre, koristit ćemo računsku operaciju dijeljenja jer preračunavamo iz manje mjerne jedinice u veću i to dijeljenja s 10 jer decimetar ima 10 cm. Naš zadatak je odgovoriti na pitanje
može li se hodnik popločati pločicama kvadratnog oblika čije su dimenzije 2 decimetra puta 2 decimetra. Pogledajmo koliko pločica stane po duljini hodnika. Duljina hodnika iznosi 60 decimetara. A uočavamo da je broj 60 djeljiv brojem 2, jer mu je posljednja znamenka 0. Podijelimo li broj 60 brojem 2, možemo zaključiti da će po duljini stati 30 cijelih pločica. Pogledajmo što se događa po širini. Hodnik je širok 15 decimetara, a pločica je široka 2 decimetra. Međutim, broj 15 nije djeljiv brojem 2, jer mu je posljednja znamenka 5. Pa podijelimo li 15 sa 2, dobijemo da nam po širini stane 7 cijelih pločica, a osmu pločicu je potrebno rezati na pola. Iz toga možemo zaključiti da hodnik ne možemo popločati pločicama ovih dimenzija bez rezanja. U 14. zadatku trebamo obrazložiti odgovor na pitanje može li se kockicama koje su dimenzija 5 cm u duljinu, 5 cm u širinu i 5 cm u visinu, popuniti kutija čije su dimenzije 5 decimetara puta 0,35 metra i puta 25 cm bez praznina. Zaustavite nakratko video i pokušajte zadatak riješiti sami. Ovaj zadatak riješit ćemo slično zadatku s pločicama u hodniku, međutim, osim duljine i širine, imamo i treću dimenziju koju moramo provjeriti, a to je visina kutije. Pogledajmo najprije duljinu kutije. Duljina kutije koja nam je zadana u zadatku iznosi 5 decimetara. A kako su nam dimenzije malenih kockica zadane u centimetrima, praktično nam je i ovu mjernu jedinicu preračunati u centimetre. S obzirom da decimetar ima 10 cm, množimo s 10 i dobijemo da je duljina kutije 50 cm. Broj 50 djeljiv je brojem 5, jer posljednja znamenka mu iznosi 0. Pa nakon što podijelimo 50 s 5, možemo zaključiti da će po duljini kutije stati 10 kockica. Pogledajmo što se događa po širini kutije. Širina kutije u zadatku iznosi 0,35 metara. Metre ćemo preračunati u centimetre na način da pomnožimo sa 100. A decimalni broj se množi sa 100 tako da mu decimalnu točku pomaknemo za 2 mjesta u desnu stranu. Dobijemo 35 cm. Broj 35 djeljiv je s 5, jer mu je posljednja znamenka 5. Pa nakon dijeljenja zaključujemo da po širini kutije stane 7 kockica. I konačno visina kutije, koja nam je već zadana u centimetrima, pa ne trebamo preračunavati, već samo provjeriti je li djeljiva s 5. Naravno da jest, jer je posljednja znamenka broja 25, 5, a odatle zaključujemo da je broj djeljiv s 5. Nakon dijeljenja imamo da po visini kutije stane 5 kockica. Dakle, kutiju možemo popuniti kockicama dimenzija 5 cm puta 5 cm puta 5 cm bez praznina. Pitanje koje se ovdje nameće, koliko smo kockica upotrijebili. Po duljini smo upotrijebili 10 kockica puta, po širini smo upotrijebili 7 kockica i po visini smo upotrijebili 5 kockica. Pa je ukupan broj kockica 10 puta 35, odnosno 350.
Time smo riješili posljednji zadatak ove video lekcije, a ako želite znati više, preporučujemo da istražite odgovore na pitanja kada je prirodni broj djeljiv sa 100, s 1000, s 4 i s 8. Za samostalan rad i proučavanje pravila djeljivosti poslužite se poveznicom ili QR kodom koji će vas odvesti na edutorij. Do sljedeće video lekcije, lijep pozdrav!